Procijep u dvorištu obitelji Bolić danas je još širi i dublji. Nemamo mira, mi smo ugroženi kao obitelj, ugrožen je naš posjed i ugroženi su ljudi koji prolazu dole. Što se tiče i ovih okolnih niz kuća, to je i opet sve ugroženo. Ugroženo naselje obišao je i zadarski župan. Ovo nije problem od juče, ovo je problem već od posle rata kad se napravi autoput. Autoput je nam ovaj problem napravio, jer se voda slivala, imala je propuste. Mještani sumnjaju da je rekonstrukcija Jadranske magistrale s novom prometnicom za Posedarje potaknula klizište. Svi se slažu, jedino rješenje je izgradnja potpornog zida. Čim bude gotova projektna dokumentacija i čim vremenske prilike budu nam omogućile pristup, gradilištu mi krećemo u sanaciju. Po mom mišljenju sve bude idealno iza sezone prijedne. Znači oni će isto sve napraviti da ta lokacijska što prije ishoduje da možemo ići na ovaj natječaj Ministarstva prostornog uređenja i graditeljstva. Znači baš za sanaciju klizišta je natječaj. Obećano je privremeno rješenje zaštitne mreže. Te mreže, znači ćemo staviti da se to spriječi odronjavanje dalje. Bilo me strati ili noć spavati, šta ja znam. Šta će biti? Ovo kad su ovi putovi doli voda vrije, pogotovo ovo vode što su na rampi napravili sad, još više ide voda doli. Strah i od svake nove kiše koja bi mogla potaknuti nove odrone, kakvi su se dogodili ovoga vikenda.